Marin Špionjak učenik je 3. razreda obrtničke škole. Svaki dan putuje na relaciji Kruševica-Slavonski Brod. Kruševica 50 km od Slavonskog Broda svaki dan, znači sat vremena minimalno vožnje. Mjesečnu kartu prošle godine pokrivala je država, drugi dio njegova općina, no sjeća se vremena kada su roditelji morali plaćati punu cijenu karte. Ja kad sam bio prva godina bila 500 kuna ovoga mjesečno, a možda i par godina prije bila po 800 i tako 900 kuna. Današnju odluku da država sufinancira 75% cijene prijevozne karte sve do kraja ove godine, Marinovi roditelji dočekali su s oduševljenjem i velikim olakšanjem. Zadovoljni su normalno da nije besplatna karta, sam da su smanjeni troškovi, njima je puno lakše. Jel, drugačije platiti ako treba i 300-400 kuna nego ne znam dati 500, 600, 700, ovisi kako oni odrede kakva će biti karta. Manda Vlajnić je iz Crnog Sela u općini Sikirevci. Ona tvrdi većina mještana ne bi mogla plaćati punu cijenu prijevoza svoje djeci. Sad su rekli da će se morati plaćati, pa opet da neće, a bilo bi dobro na ovu besparicu kako je teško vrijeme. Danas su ljudi ostali bez posla, ne svojom krivnjom, znamo sve kakva je situacija, tako da je jako teško. Jako teško. Odlukom o 75%-tnom financiranju cijene učeničkih karata zadovoljan je i vlasnik prijevozničke tvrtke koja obavlja 30% ukupnog prijevoza učenika srednjih škola u Brodsko-posavskoj županiji. Ja pozdravljam kao prijevoznik, ali i kao roditelj i kao učenik koji sam isto putovao autobusom kad sam išao u školu. I znam kako je bilo mojim roditeljima plaćati kad je situacija bila puno, puno bolja. Međutim, situacija, pogotovo mogu pričati ovdje, ne na nivou države, nego na nivou regije, na nivou Slavonije. Mislim, situacija je katastrofalna i mislim da je ovo najmanje što su roditelji mogli dobiti ovu subvenciju 75% i da je to nešto najmanje da država ne bi trebala stati na tome. S njim se slažu i građani. Da ima volje, sigurno bi osigurali đacima da imaju besplatan prijevoz, ne samo da smanje subvencioniranje. Mislite da treba besplatan prijevoz u srednju školu? Tako je. I osnovne srednje. Vjerojatno bi trebalo ostati 75% za sve, s tim za deficitarna zanimanja, za one koji trebaju privredi ili koje trebamo u budućnosti, treba biti 100%. Mislite da ovo je dobar potez vlade? Je. Zašto ne? Troškovi prijevoza danas su veliki čak i za prijevozničke tvrtke. Ja vama mogu samo reći da jedan autobus koji ode u Slavonski Šamac i vrati se nazad, napravi 100 km, ako troši 30 litara goriva, da je to 300 kuna, plus vozač, to je 400 kuna, samo jedan polazak za Slavonski Šamac i nazad. A takvih polazaka ima 13 puta 400 kuna, onda možete zamisliti koliko je trošak samo na jednoj liniji tog autobusa da bi on mogao to svoje. A da se ne priča o troškovima, o tehničkoj ispravnosti, jer ipak tu se prevoze djeca i tu treba je sigurno biti i kvalitetniji i bolji autobusi. Za razdoblje rujan-prosinac 2014. vlada je tako osigurala 90 milijuna kuna namijenjenih prijevozu srednjoškolaca. Uz potporu vlade ostalo je tako tek 25% iznosa mjesečne karte. Dio jedinica lokalne samouprave taj iznos financirao prošle školske godine, tako da se očekuje isti model i u ovoj.